Dobrodošli u naš novi video. Danas je 9.11. i govorimo o posjeti Lateranske bazilike koja je blagdan ujedno. Katolička crkva slavi danas blagdan posvete Lateranske bazilike. Lateranska bazilika ima svoj značaj po tome što je stolna crkva rimskih biskupa. Upravo jer je crkva Petrovih nasljednika od davnine je dobila naziv Caput et mater omnium ecclesiarum, glava i majka svih crkava. Te je stoga dan posvete ove bazilike značajan blagdan jedinstva s rimskom crkvom, koja predsjeda u ljubavi nad svim crkvama. Zato se danas ne slavi samo izgradnja i posveta Lateranske bazilike kao kamenog i lijepo urešenog zdanja, nego se prije svega slavi vjera svih onih koji pogled svoga duha okreću prema crkvi koja je po Petru primila ključeve kraljevstva nebeskog i dobila jamstvo da je vrata paklena neće nadvladati. Ako je sveti Augustin prigodom posvete jedne bazilike potakao svoje vjernike da oni sami budu zdanje Božje kojemu vjera daje oblik, nada čvrstoću, a ljubav kompaktnost, koliko to više vrijedi u slučaju posvete ove crkve, koje je simbol i sredstvo međusobnog jedinstva svih vjernika koji pripadaju samo jednoj svetoj katoličkoj i apostolskoj crkvi. Ali crkva može imati takva obilježja samo ako joj je Krist temelj i počelo. Ako joj je on oslonac i snaga, samo ako je Krist jamstvo crkvi u vremenu, ona može doći do svoga ostvarenja u vječnosti. Govoreći o tome, sveti će Augustin posvjedočiti. Apostol, kao mudri arhitekt, postavio je Isusa Krista za temelj. Njega, koji je izabrani zaglavni kamen, kao što nam to doziva u pamet i Petar, izvlačeći iz proročkih spisa kojega ljudi odbaciše, ali je izabran i dragocjen, pred Bogom, pristajući čvrsto uzanj, daje nam mir dok smo jako oslonjeni na nj. Slijeva se u nas snaga. On je isto u isto vrijeme temeljni kamen, jer je on koji nas drži i zaglavni kamen, to jest princip povezivanja u jedinstvo. On je također onaj kamen na kojemu gradeći kuću razuman čovjek ostaje u najvećoj sigurnosti protiv svih iskušenja ovoga života. Takvu kuću ni snažne provale kiše ne mogu oboriti, niti je mogu odnijeti bujice vode, niti njezinu stabilnost mogu poljuljati vjetrovi. U tom duhu ovaj blagdan treba biti blagdan Krista Gospodina, glave i temelja crkve, koji potom posebne ovlasti nad svojim zdanjem ostavlja Petru i njegovim nasljednicima. Upravo radi toga da se ne bi dogodilo da crkva zaboravi svoje temelje u Kristu. Krist je ostavio dar Petru i njegovim nasljednicima da jamče cjeloviti nauk crkve i učvršćuju svoju braću u vjeri. Blagdan posvete Lateranske bazilike potica je stoga svakom vjerniku da učvrsti svoju vjeru u Krista Gospodina, o kojem autentično i cjelovito svjedočanstvo daje Katolička crkva. Predvođena Petrovim nasljednicima koji su jamstvo da je vrata paklena neće nadvladati. Ali crkva je jaka ne samo po papama i biskupima, nego je jaka po vjeri svakog vjernika koji izabire Krista za svoj temelj, te raste i izgrađuje se sljedeći njegov božanski plan i nacrt. I na to će neizostavno sveti Augustin potaknuti svoje vjernike. Dajte stoga, braćo,
Ako ste suuskrsli s Kristom, tražite ono što je gore, gdje Krist desna Bogu. Za onim gore težite, ne za zemaljskim. U istinu, Krist naš temelj namjerava nas izgraditi od ozgo, kao što se doista postavlja temelj koristeći zemaljske stijene, čiji glavni tereti pretežu bez daljnjega prema dolje, a ne drugačije. Tako se za nas događa obrnuto. Onaj kamen koji je temelj postavljen je uvis na način da učini da se okrenemo brzo prema gore, nošeni težinom ljubavi. Spremno dakle radite sa strahom i trepetom oko svoga spasenja, da Bog u svojoj dobrohotnosti izvodi u vama i htjeti i djelovati. Sve činite bez mrmljanja, pa se kao živo kamenje ugrađujte u hram Božiji, te kao nepokvarljivo drveće učinite od sami sebe kuću Božiju. Dajte se otesati, ugladite se u naporima, u neizbježnim poteškoćama, u bdjenjima, u aktivnostima, budite spremni na svako dobro djelo, na način da zaslužite odmor u vječnom životu kao u punini zajedništva s anđelima. Što reče sveti Augustin nekada, vrijedi i danas za nas. Jer pripadnost katoličkoj crkvi nije jamstvo spasenja samo po sebi, kao po nekom uhodanom automatizmu. Ono u nama treba izazvati dužni ponos na svetu vjeru koju baštinimo u zajedništvu s Petrovim nasljednicima, ali isto tako treba biti dodatni poticaj da tu istu vjeru još dosljednije živimo i djelima potvrđujemo. To je to. Dragi moji, to bi bilo za ovaj blagdan. To i kratko rečeno blagdanu.